Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, dok je Isus govorio, pozva ga neki farizej k sebi na objed. On uđe i priđe k stolu. Vidjevši to, farizej se začudi što se Isus prije objeda ne opra. A gospodin mu reče, da, vi farizeji čistite vanjštinu čaše i zdjele, a nutrina vam je puna grabeža i pakosti. Bezumnici, nije li onaj koji načini vanjštinu, načinio i nutrinu? Nego dajte za milostinju ono iznutra, i gle, sve vam je čisto. Riječ gospodnja. Dragi prijatelji u Kristu, i dalje pratimo Evanđelje po Luki. U ovom današnjem razmatranju još uvijek smo kao jučer u 11. poglavlju Lukina Evanđelja. Dogodio se jedan mali problem da smo preskočili jedan dio između današnje Evanđelje od 37. retka do 41. i nekoliko redaka između jučerašnjeg i današnjeg nam fali. Oni su nam prilično važni da bi vidjeli ovo danas o čemu nam Isus govori. Dok je Isus govorio, pozva ga neki farizej k sebi na objed. Isus je opet pozvan. Isus dolazi, on uđe i priđe k stolu, kaže. A sada se događa ono jako važno. Isus dolazi i čini nešto što će mijenjati život ovoga farizeja. Čini ono što je potrebno da bi mu se život promijenio. To Isus čini i tebi i meni. Jer Isus je svjetlo svijeta. Isus je svjetlo svijeta. I upravo reci prije ovoga današnjega govore o tom svjetlu. Govore o svjetiljki koju ne smijemo nikada zapaliti i staviti ispod stola. Nego trebamo je dići da je svi vide, trebamo to svjetlo pokazati. Isus je svjetlo svijeta. A 34. reda kaže da je oko svjetiljka tvome tijelu. Danas vidimo u ovom evanđelju koji smo čuli da neki čiste to tijelo samo izvana. Vanjštinu čaše izdijele, a nutrina je puna grabeža i pakosti, kaže Isus. Samo se vanjsko čisti, a oko je svjetiljka tvome tijelu. Oko pokazuje ono što ti je unutra. I zato možemo iskoristiti rečenicu koju u današnjem prvom čitanju sveti Pavao pučuje Rimljanima. Znači u svojoj poslanici Rimljanima Pavao će danas reći pravednik će od vjere živjeti. Pravednik će od vjere živjeti. Ovaj farizej koji je pozvao Isusa i koji ga ima pred sobom, svoju vjeru gleda kroz zakon. Što je bilo na neki način i normalno u njihovo vrijeme, ali to je Isus došao promijeniti. Došao je pokazati da postoji nešto više. Nije došao ukinuti. Zakon i dalje ostaje i važan je za naš život, ali došao je nadopuniti. Došao je donijeti nešto više. Kao što smo vidjeli jučer, nešto više od Jone. Što to Isus nadopunjuje? Nadopunjuje upravo pitanje vjere. Vjera ne može biti samo puko izvršavanje, ispunjavanje propisa i zakona. To vidimo na primjeru pranja prije jela, prije objeda. Gdje, ako bi se ja oprao, mogu reći da vjerujem. Znači da sam čist, da je to u redu onda, samo zato što sam izvršio taj obred pranja. Ali Isus želi nešto više. Isus želi pokazati da čistoća dolazi od nečeg drugog. Ne od pranja, nego od gospodina. Od onoga koji je načinio i vanjštinju i nutrinu, kaže Isus. Od njega dolazi ta vjera. Jer vjera je dar i vjera je potpuno predanje gospodinu. Ja predajem svoj život gospodinu. Na taj način u moj život ulazi njegov sin. Isus će živjeti u meni. Živi Krist kojega primam, kojega primam u Euharistiji koji mi se daruje. I Isus, koji je svjetlo svijeta, postaje svjetlo u meni, u mojoj nutrini. I taj isti gospodin me upozorava, kaže mi u 35. retku 11. poglavlja Lukina Evanđelja,
Pazi dakle da svjetlost koja je u tebi ne bude tamna. Pazi dakle, dragi brate i draga sestro, da tama, to jest grijeh, ne uzme mjesto toj svjetlosti Isusu živome u tebi. Ali tu se Gospodin pobrinuo, dao ti je ispovjed. Razmisli danas, je li trenutak da se ispovjediš? Ti u svome srcu to dobro osjećaš. Ako je, ako ti tvoje srce govori jest, onda kreni. Kreni uništiti tu tamu koja želi zamagliti ovo svjetlo. Koja želi uzeti mjesto Isusu, ti je uništi. Dopusti Isusu da je uništi. Kada ćeš doći u ispovjedaonicu. A onda Gospodin te poziva zadnjom rečenicom današnjeg evanđelja. Nego, dajte za milostinju ono iznutra i gle, sve vam je čisto. Dragi prijatelju, ako nosiš Krista u sebi, ako je On svjetlo tvome životu, onda je On unutra. Onda je On ta milostinja. Onda si pozvan njega dati drugima. Zato daj tu milostinju iznutra i sve će biti čisto. Kada dajemo Krista, sve je čisto. Ja te pozivam da svako koji pogleda u tvoje oči vidi Isusa u njima. Daj mi da vidim Isusa u tvojim očima. Daj mi da vidim njegovo svjetlo, a onda mi ga daruje. Daj mi tu milostinju. Daj mi živoga Krista.